Domagoj Novog Pentenija televizija, nekoliko pitanja za početak, samo da se kratko vratimo na upravu. Jeste li možda uputili jučer hrvatske članove nadzornog odbora da već danas traže postavke hrvatskih barem članova uprave? Je li ovo danas javni poziv hrvatskim članovima uprave da podnesu ostavke? Jučerašnji sastanak sa članovima nadzornog odbora bio vrlo jasan u pogledu onoga što želimo da se ispita na današnjem sastanku nadzornog odbora i u dijalogu sa upravom. Iz ovoga što ja vidim, tu ima jako puno pitanja koja nisu odgovorena. Je li ovo sada u ovog trenutka poziv na ostavke? To sam ja, nema ostavke tu. Vlada ima svoje mehanizme kako da predlaže i kako da opoziva pojedine članove uprave. Tu mi ne treba ničija ostavka. Tu mi ne očekujemo sada da neko podnosi ostavku. Mi smo ti koji će ući potez. To sam vrlo jasno rekao. Ali sami ste rekli da je to procedura koja uključuje i MOL. Što ako MOL bude obstruirao, ako... To ćemo vidjeti, zato to mi govorim. To nije situacija koja je 100% u našim rukama. Bojite li se da će MOL obstruirati vaš zakon? Ne, ničeg se ne bojim. Ja mislim da nije ni MOL ugodno ovo. Jeste li možda razgovarali s njima? Nismo. Tu se događa kod nas, političku štetu koju trpimo, trpimo mi, ali nisam uvjeren da je MOL u interesu da im se ovakva stvar događa, a na temelju metodologije odlučivanja koje je dominantno MOL usvojio u okviru INA. To je problem. Jeste li možda sad u situaciji da razmislite o nekim radikalnim potezima koji su bili u eteru, koji vam nisu se činili možda ozbiljnima prije desetak dana u slučaju da MOL ne bude surađivao, na primjer, s obzirom na krizu u INI, izvlaštenje recimo malih dioničara? Mi ćemo prije svega rješavati ovu krizu onim putem koji je zakonit i koji dugoročno drži. Mislim da smo imali previše već pravnih sporova oko INE, od kojeg su neki završavali loše za Hrvatsku. Ne nekom odgovornošću naše vlade, nego različitim odlukama pravosudnih tijela ili pak međunarodnih arbitraža. Prema tome moramo vući jako obazrive i pametne poteze u ovoj krizi, koji moraju voditi računa konačnici oko jednog bitnog detalja oko kojeg svi ovi koji to tako lakonski zagovaraju ne razmišljaju. Postoji i nekakav aspekt našeg kredibiliteta koji se zove a. pouzdanost pravnog sustava, zaštita stranog ulagača i poslovni okvir koji ovdje postoji. Znači, morate razumjeti da slati poruke koje će reći ok, vi ste danas vlasnik, dam se nekakav novac, imate nekakva prava, klauzula rebus sic stantibus, što je bilo više nevrijedno. Pa ne ide to baš tako. Ima onda svoje konsekvence. Dakle, mi moramo se ponašati kao pravna država, odgovoran vlasnik u ovoj situaciji poduzimati korake koji su u okviru propisa. I još jedno pitanje, spominjali ste nekoliko puta različite nivoje ove priče. Što je sa situacijom unutar vaše stranke? Od gospodina Škugora preko gospodina Mikuljana u konačnici, gospođa Ratkić, tako dalje. To su sve ljudi vezani uz HDZ. Očekuje li neka radikalna mjera i vašu stranku unutar stranačke? To smo već rekli. Dakle, nadležna tijela, ovdje kad je riječ o gospodinu Škugoru, to će poduzimati gradska organizacija grada Zagreba. Kad je riječ tamo o plinari istočne Slavonije, dakle o Vinkovcima, poduzimat će pretpostavljena vinkovačka organizacija, ja ne poznam gospođu. Dakle, mi ćemo poduzimati apsolutno sve što treba. Dakle, tu ponavljam još jednom, ovdje je pravda slijepa, a osobito je slijepa da li je neko formalno član neke stranke. Što je neko član neke stranke, ne znači da ima bilo kakav utjecaj u politiku te stranke, u poteze koje vučemo i u glavni smjer. Meni ovo djelo je više vrlo jasna zlouporaba položaja koje su imali neki ljudi na mjestima na kojima su se našli. Ali hoće li se unutar stranke propitivati odgovornost ljudi koji su utjecali prema onome što se spominje u javnosti na pozicije nekih od sada ovdje istraživanih? Spominje se za gospodina Katičića sa Škugorom, pitanje Ratkić i... Spominje se zaista svašta, ja tu zaista svašta čitam, ali dopustite mi da to kažem. Gospodin Katičić, koji je glavni tajnik stranke, bio vjenčani kum gospodinu Šuljaku. Sredinom 90. nakon fakulteta. Ja gospodina Šuljaka, koji je predsjednik prijuče Hrvatske tehničke komore, poznam od prve godine fakulteta. Pa nije to neka tajna. Pa nije Zagreb, ne znam, Pekin, pa da se ne zna. Kako se ne bi znao? Ali to ne znači da bilo kakav kontakt, poznanstvo, prijateljstvo, kumstvo ima veze sa ovim što pojedina osoba u datom trenutku obavi, pa što mislim da se neko konzultira s nama o tome što će raditi.
koju vrstu poveznice želite napraviti. To je politiziranje. Dakle, ja da sam sad, kao što oporba je, ova iz Kragujevca, na primjer, i njemu slični, dole negdje na podu, vodim kao drugu stranku, imam 13%. I ne znam gdje mi je supruga diplomirala i kako. I usudi se reći da smo mi banda. To ne dolazi obzir. Na čiji nivo da se ja spustim. I to mi, koji imamo nultu toleranciju za korupciju i gdje ide se do kraja preko svakome, bez obzira kog je. Razumijete? Dakle, mi to otklanjamo. A pogotovo se nećemo impresionirati oporom. Hoćete li unutar stranke propitivati one koji su zagovarali neke od upletenih u ovu aferu? Je li unutar stranke zagovaran gospodin Škugor kao kandidat za HEP? Koga je zagovaran? Je li unutar stranke zagovaran Škugor kao kandidat za HEP? To je krajnje nebitno. Ovaj čovjek je neko ko je na mjestu direktora za plin u INA. Koga je tamo stavio? Nemam pojma. Kako je on tamo došao? Iz ovog što čitamo novinu, ispada je tamo on 20 godina. Pa nismo valjda mi stavili mi. Razumijete? Onda je tako imao velike kvalitete i da je ne znam ko za njega lobirao, pa možda bi postao nešto. On nije. Unutar stranke, dakle, nećete propitivati objektivnu zapovjednu odgovornost zbog ove afere? Koga? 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 Naklapanja u medijima. Ne vidite, znači, odgovornost unutar stranke, odnosno stranačke piramide. Koga? Pitam vas, koga? Da li je gospodin Katičić postavio Škugora u INA? Da li sam ga ja postavio? Nisam. Je li ga Filipović postavio? Nije. Je li ga Čorić postavio? Nije. Čemu govorim? Razumijete? Riječ je osobe koja radi tamo godinu. Pa nema vlada upliva na te razine odlučivanja, niti bi bilo normalno da ima. Zato postoji odgovornost uprave. Dakle, mi predlažemo članove uprave. Oni moraju nadgledati da se tamo takve stvari ne događaju.